Irma spremna za polumaraton? Rađena spremna. Jesi spremna? Jesam. Anjo, kakav je cilj za ovaj maraton? Cilj je ispod 2, naravno, to je uvijek. Kao što sam na današnji dan prije 6 godina trčao svoj prvi polumaraton ovdje u Sarajevu, imao sam 116 kila ili 30 više nego sada. Moj kratak sad u Sarajevu. Go, go, go! Bravo, Sanjo! Super! Zadovoljna sam. Sprintala sam na kraju, to je ono što sam htjela. Hajde, živjeli. Živjeli, bravo ljudi! Nema medalje. Sada tamo, u kameru, u kameru. Kako prođe? Odlično je bilo. Zadovoljan? 0-0-0. Svaka čast. Anja, kako je bilo? Zadovoljna?